bivše vodstvo vodovoda platilo astronomskih 330 tisuća kuna za zavjese koje još nisu ni postavljene. Ukupno za uređenje dvorane na Ombli potrošeno čak 3 milijuna kuna. Valentin Dujmović odgovorio na prozivke nove uprave vodovoda i gradske vlasti. Iznajmljivači kajaka u Pilama imaju novu lokaciju. Tvrde, teže nam je raditi nego prije. Dobar dan, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Zamjenica gradonačelnika Orlanda Tokić s predsjednikom i članovima uprave vodovoda obišla je danas dvoranu u Komolcu koju je bivše vodstvo uložilo čak 3 milijuna kuna. Ustvrdili su kako se novac trošio netransparentno, a fakture potpisivao čak i glasnogovornik. Nakon prošlotjedne konferencije za medije, danas je obilazak dvorane u koju je bivše vodstvo na čelu s Valentinom Dujmovićem uložilo višemilijunski iznos, a dvorana ostala nedovršena. Na pres konferenciji spominjao se iznos od 1.800.000 kuna. Nažalost, taj iznos nije konačan, odnosno on je premašio cifru od 3 milijuna kuna i to nažalost nije konačna brojka. Nadzor je prvotno izvijestio kako je vrijednost radova oko 1,8 milijuna kuna, od čega je polovica plaćena, no revizija je pokazala gotovo duplo veći iznos. Do razlike je došlo, tvrde članovi uprave, zbog neprikladne dokumentacije. Nadzor je u svom očitovanju izjavio da praktički većina tih računa on nije ovjerio, nije ih niti vidio. Znači nije bilo ni specifikacije, nije bilo ni potrebne atestne dokumentacije, ali računi su plaćeni. Morate imati izvedbene projekte za ovu razinu, oni do dan danas niti jedan primjerek nije isporučen vodovodu, a plaćeni su. Nadzor ne barata sa projektnom dokumentacijom, ne postoje građevinske knjige. Tako imamo primjer podnih obloga gdje je na fakturi 120 kvadrata, a ugrađeno je 70 kvadrata, a plaćeno je svih 120 kvadrata. Uređenje je podrazumijevalo dvoranu za sastanke od 70 metara kvadratnih i prostor ulaza, no radovi još nisu gotovi. Primjerice, čekaju se zavjese koje su plaćene preko 300 tisuća kuna čak i prije na što su isporučene, a račun je plaćen svega nekoliko minuta prije skupštine vodovoda na kojoj je smijenjena prošla uprava. Sumnjivi su i pojedini potpisi. Fakture je potpisivao glasnogovornik, odmah da vam kažem, većinu faktura je potpisivao, znači bez knjiga, bez obračuna, bez ičega. Ćosić dodaje kako je sumnjiva i namjena dvorane koja se nalazi u zoni sanitarne zaštite u kojoj su aktivnosti vodovoda Dubrovnik ograničene, kao i kretanje i okupljanje većeg broja ljudi. Zbog moguće promašene investicije ispaštat će građani. Sami znate koliko plaćate kubik vode. Znači građani grada Dubrovnika trebaju biti svjesni da mi to svi plaćamo. Pred vodovodom je čekanje na ostatak dokumentacije kako bi se utvrdilo pravo stanje stvari, a potom će odrediti čemu će uistinu služiti bogato opremljena dvorana za sastanke. Bivši predsjednik uprave vodovoda Valentin Dujmović i dalje je jedna od spominjanijih osoba dubrovačkog političkog života. A kako se dublje analizira stanje u vodovodu, sve češća su i obraćanja javnosti. Nikša Grljević donosi njegovu reakciju na aferu koja trese vodovod. Vodovod je već tjednima top tema u Dubrovniku. Nova vlast ukazuje na moguće nepravilnosti, a stara uprava pak na to gleda nešto drugačije. Dobio sam informacije da se analiziraju fotografije iz moje izborne kampanje i gleda se tko je meni pružio ruku, tko je bio na štandu, koji su to ljudi koji su bili u stožeru i njih se stavlja na crne liste. Naravno, našlo se mjesta i za usporedbu s komunističkom zemljom u Aziji. Ići na blagajnike, ići na vodoinstalatere, na ljude koji zarađuju 4-5 tisuća kuna samo zato što su na štandu HNS-a i Valentina Dujmovića potpisali, dali svoju potporu. A to je već opasno i to se zove Sjeverna Koreja. Uz poruku političkim konkurentima kako je vrijeme da se počne raditi, Dujmović se dotaknuo izgrade u Komolcu na kojoj je utrošena poprilična svota novca, a koju je jutros obišla aktualna gradska vlast. Mi nismo imali dvoranu u kojoj ste mogli normalno funkcionirati, prikazati nešto. Djeca koja traže da vide izvorište Omble, škole koje se najavljuju, koje smo puštali, ali samo do izvorišta. Između ostalog, takav prostor nam je trebao i za te svrhe. Mi smo do sad iznajmljivali prostorije u hotelima u kojima bi održavali sastanke sa Hrvatskim vodama, sa predstavnicima Europske komisije itd. Više to ne moramo raditi.
Sve tamo što smo uložili je dobro. Je dobro. I ja od ničega tamo što se napravilo ne bježim. Niti mi to pada na pamet jer je to fantastično. Naravno, gdje ima troškova, ima i pravdanja troškova. Vidjeli ste da je samo 300 ili 400 tisuća kuna uloženo u otvore. Vidjeli ste krovne otvore i tako dalje. To toliko jednostavno košta. No, sve više se u javnosti nameće pitanje čiji su potpisi na računima koji su došli u vodovod. Račun je sigurno nije potpisivao glasnogovornika, sva dokumentacija postoji. Dakle, ovih dana je uprava vodovoda tražila svu dokumentaciju od ureda koji je to pripremao. Glasnogovornik vodovoda je bio dijelom zadužen da mene informira što se tamo događa. Naravno da glasnogovornik nije potpisivao, niti može po ovlasti potpisivati. Za sve je provedena nabava. Zaočekivati je nastavak ovakvog načina komuniciranja, no treba napomenuti kako jesen stiže, a pročistač i dalje nije u funkciji. Iznajmljivači kajaka u Pilama početkom godine nisu obavljali svoju djelatnost sukladno koncesijskoj dozvoli, te su naišli na velike probleme. Danas su stvari nešto drugačije. Dragi gledatelji, nalazimo se u Pilama. Donedavno je ovdje bio problem iznajmljivača kajaka koji su svoje kajake skladištili protivno svojim koncesijskim dozvolama. No izgleda da su se stvari promijenile. Oni su svoje dozvole ispoštovali te su svoje kajake prebacili u park na Pilama. Sporna lokacija je od strane komunalnog odjela namijenjena za ugostiteljske usluge, te je tu nastao problem. Pitali smo privremenog pročelnika komunalnog odjela na koji se način riješila ta situacija. Tima koji nisu se pridržavali koncesijskih odobrenja je naloženo uklanjanje, po istome su, znači, po nalogu o izvršenju su postupili, premjestili su se na legalna mjesta, odnosno na odobrena mjesta u park u Pilama, a sada su postavljeni stolovi, odnosno ugostiteljski objekt koji je dobio na pomorskom dobru je nastavio sa svojim radom, odnosno došao na mjesto gdje je zapravo mu vijeće i odobreno. Komunalni odjel ima čvrst stav oko poštovanja koncesijskih odredbi. Činjenica je da vijeće za koncesijska odobrenja određuje lokacije koje će se davati i da se mimo toga ne može raditi. Ukoliko im to odgovara, postaju koncesionari, odnosno dobiju odobrenja. Ukoliko im ne odgovara, nažalost, mi jednostavno ne možemo na to reagirati. Pitali smo i same iznajmljivače kako se nose s novom lokacijom, te je li došlo do nekih novih problema. Privikavamo se, još nije to na 100%, ali evo, privikavamo se da je teže je, da posao pati, ali ne koliko smo mislili, tako da uskačemo jedni drugima, pomažemo. Mislili smo da će tu biti par nekih svađica, ali evo, za sad je sve okej. Potražnja za kajacima od strane gostiju nikad nije bila veća, kao ni njihova ponuda. Sada kada se svi pridržavaju zakonskih regulativa, možda će se napokon smiriti strasti oko toga tko gdje smije biti. Nakon Dubrovnika novi poduzetnički inkubator radi se i u Pločama. Više u informativnom bloku vijesti. Odlukom Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta Dubrovačko-neretvanskoj županiji odobren je projekt izgradnje i opremanja poduzetničko-proizvodnog impulsnog centra u Pločama. Podsjetimo, prije 2 godine opremljen je i uređen poduzetnički inkubator Dubrovnik, unutar kojeg su mjesto našli i poduzetnici početnici s gravitirajućeg područja, a namjera je, ističu i županije, nastaviti s aktivnostima na uspostavi poduzetničke infrastrukture i u drugim županijskim područjima. Na inicijativu Ministarstva turizma u suradnji s Hrvatskom turističkom zajednicom Institut za turizam ove godine provodi istraživanje Stavovi i potrošnja turista u Hrvatskoj Tomas Ljeto. Istraživanje će pružiti aktualne i detaljne informacije o profilu turista koji dolaze u Hrvatsku, njihovim motivima dolaska, dnevnoj potrošnji, zadovoljstvu u destinacijama i sl. Prvi rezultati istraživanja javnosti će biti predstavljeni već krajem ove godine, a službeno će istraživanje biti izdano najkasnije početkom 2018. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježene su 23 prometne nesreće. Radi se o 15 materijalnom štetom i 8 s ozlijeđenim osobama, u kojima su 2 osobe teže, a 7 ih je lakše ozlijeđeno. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 829 represivnih mjera.
u sklopu popratnog programa 68. Dubrovačkih ljetnih igara, a u suradnji s Art radionicom Lazareti bit će predstavljen zadnji naslov knjige Darka Lukića, Uvod u primijenjeno kazalište s podnaslovom Čije je kazalište, u srijedu 19. srpnja s početkom u 21 sat u atriju Palače Sponza. Knjiga daje sustavan i pregledan uvid u vrlo široko i raznovrsno područje koje se od 90. godina naziva primijenjenim kazalištem, a riječ o širokom spektru izvedenih praksi koje su se razvijale od 70. godina. Sutra u jutarnjem programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju Vrući stočić u kojoj će urednica Suzi Sokol ugostiti dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. U Dubrovnik je uplovio Greenpeaceov brod Rainbow Warrior 3 s ciljem podizanja svijesti ljudi o štetnosti plastike za jednokratnu upotrebu. Brodom je zaplovila i naša ekipa. U Mediteranu danas pluta nešto manje od 1500 tona plastike, procjenjuju znanstvenici. S ciljem prevencije i poticanja na ekološku osviještenost, u Dubrovnik je uplovio Greenpeaceov brod koji je u potpunosti napravljen od ekoloških materijala. This is the first boat that Greenpeace has built. Ovo je prvi brod koji je Greenpeace napravio za svoje potrebe. Na svoje smo brodove počeli stavljati jedra još od 1994. jer smo htjeli više ploviti Pacifikom, a znali smo da je jedrenje puno bolje nego sagorijevanje goriva. U Dubrovnik su došli kako bi ukazali na štetnost plastike za jednokratnu upotrebu, posebno za Mediteran. Brod je došao iz Španjolske i Italije, nakon Hrvatske nastavlja za Grčku i Bugarsku. Želimo zaštititi naša mora i oceane, želimo zaštititi Jadran. Plastika za jednokratnu upotrebu nam je nepotrebna zapravo, a jako zagađuje naša mora. Čak 95% plastike koja pluta u Mediteranu je mikroskopski mala, ali to jedu ribe i ptice i od toga oboljevaju, što ukazuje na to da bismo trebali bolje brinuti o moru, poručuje kapetan. Ocean nije naša kanta za otpadke u koju bacamo sve što nam više ne treba i zbog takvog stava sad vidimo rezultate. Trebali smo promijeniti ono što radimo na obali i što manje koristiti plastiku. Žličice za kavu, jednokratno pakiranje za hranu pa čak i štapići za uši. Sve to pridonosi alarmantnom stanju Mediterana. Kako bi se podigla svijest o tom problemu, mladi aktivisti obilaze ključna područja. Jedan od njih je Emanuel koji plovi na Rainbow Warrioru još od početka. Bio je član prve posade 2011. a radi na održavanju broda. Meni osobno je najdraži dio broda upravo posada koja je zapravo mješavina ljudi različitih profila, a koji dolaze iz cijelog svijeta. Mislim da je trenutno na brodu 13 ili 14 različitih nacija. O jednokratnoj se plastici govori i u Europskoj uniji, a aktivisti pozivaju vlasti u Hrvatskoj da pozovu građane na manje korištenje spomenutog materijala, kako bi se Mediteran očuvao. Proslavljeni violinist svjetskog glasa Stefan Milenković i ove godine nastupit će na Dubrovačkim ljetnim igrama. Što očekuje publiku, saznajte u prilogu koji slijedi. Ljetne igre, festival bez premca u ovogodišnjem glazbenom programu mogu se pohvaliti vrsnim umjetnicima svjetske reputacije. Jedan od njih iznio je svoje viđenje grada i igara. Posjete Dubrovniku su više od koncerta, više od nekog profesionalnog angažmana, zaista, jer kada dođem ovdje, ja sam uvijek inspirisan ponovo i ta inspiracija nije samo za koncert na Dubrovačkim ljetnim igrama, nego to je nešto što traje maltene cijele godine, ma i više možda, cijelog života. Ovogodišnji program u skladu je s renomeom i grada i izvođača. Pa, program sam nazvao Sloboda klasike, jer u suštini klasika zaista kao stil, kao koncept, nešto bezvremeno. I mislim da to možda ima upravo jednu veliku vrijednost, sve više i više, jer se vremena menjaju veoma brzo, jednom sunovratnom brzinom. I rekao bih da to vraćanje centru, to vraćanje klasici na neki način oslobađa od tih promjena koje su vrtoglave. No, naglasak je na slobodi i oslobađanju. Mi kao klasičari smo u stvari i uopšte umjetnici smo slobodni. I mislim da ljudi kada dođu na koncert, da publika dođe na koncert i sluša jednog Beethovena ili sluša Tartinija koji će biti na programu, ili Čajkovskog ili Sarasatea,
to vas na neki način oslobađa. Koncert ovog vrsnog umjetnika održat će se večeras u Kneževu dvoru s početkom u 21 sat i 30 minuta. I s ovim smo došli do kraja još jednog dnevnika Dubrovačke televizije. Do sutra, srdačan pozdrav!